Ne pjeva ptica što odgovor zna, već što pjesmu ima. Postoje pjesnici koji najdublja pitanja ljudskih duša istražuju i s tim u svom teškom slovu daruju ljudima tajne mudrosti promišljanja. A postoje i oni koje zabavlja igra riječi, nalaze zadovoljstvo u jeziku i tu se kao djeca igraju. Nemaju namjeru da ikome odgovore daju, nit da išta otključaju. Ne vole onaj poznati nutarnji stres koji većina ima da nekome nešto dokazuju. I ptica je oslobođena dokazivanja da treba biti najbolja u svom jatu, jezikom, cvrkutom. Ona samo ima pjesmu koju voli.